najznačajnijim projektima Sisačko-moslavačke županije, čija se provedba planira u 2019. razgovarali smo sa Sisačko-moslavačkim županom Ivo Žinićem. Riječ je o projektima koji će se u potpunosti ili djelomično financirati iz proračuna županije, koji za ovu godinu iznosi 893 milijuna i 300 tisuća kuna. Od toga iznosa izvorni proračun županije je 310 milijuna kuna, dok proračunski korisnici raspolažu sa nešto više od 583 milijuna kuna. Najznačajniji, ponovno ću krenuti od njega, to je Znanstveno-kulturno-obrazovni centar u bivšoj domoranskoj vojarni u Lađarskoj, gdje evo očekujemo da ćemo kroz centar kompetencija omogućiti mladim ljudima da se educiraju za određene sektore, prije svega za najmodernije doba, dakle IT sektor, gdje želimo da ovaj centar postane prepoznatljiv ne samo u županiji, nego šire, čak i izvan granica države, gdje ćemo imati centar kompetencija za robotiku, za solarnu energiju, za svemirske tehnologije, dakle one najmodernije tehnologije. I upravo ono što će prvo biti završeno, to je naš poduzetnički centar Pismo Novska, poduzetnički inkubator, gdje imamo naš projekt gaming industrije, po tome želimo postati prepoznatljivi. Ali evo svakako najavljujem i dva nova projekta, to su dva velika projekta povezana sa lancima vrijednosti. Dakle, jedan projekt koji se odnosi na proizvodnju baterija za električne automobile i ovdje u Glini, dakle u poduzetničkoj zoni, bi bila proizvodnja tih baterija. Istraživački centar bi bio na području Popovače, a dok bi imali ono sve potrebno što bi bilo vezano uz taj lanac vrijednosti je na području Topuskog, dakle kongresni centar gdje bi se vršila edukacija i sve ono što je potrebno. Drugi novi projekt koji smo osmislili i s kojim idemo u realizaciju, to je drugi lanac vrijednosti, promocija poljoprivrede i poljoprivrednih proizvoda. Agrotehnološki centar na području Moslavina u Voloderu je nešto što bi trebalo okupiti naše poljoprivredne proizvođače. Naša županija, koja je bila nekada najrazvijenija po pitanju poljoprivrede, pogotovo stočarstva, u zadnjih 10 godina je doista nazadovala. I kroz naš program Kupujmo lokalno smo malo oživili male OPG, male proizvođače, ali želimo napraviti jedan veći iskorak i omogućiti još veću proizvodnju poljoprivrednu na način da ćemo u ovom distributivnom centru imati i potrebne hladnjače, pakirnice, sortirnice, sušare, sve što je ono potrebno za poljoprivredne proizvode. Dakle, nositelj ovog projekta je naša zadruga, zajednica poljoprivrednih proizvođača Sisačko-moslavačke županije, gdje su uključene jedinice lokalne samouprave. Na taj način, evo, želimo promovirati poljoprivredu, ali jedan dio tog projekta je i na području Moslavine Svijet škrleta, jedan projekt gdje želimo promovirati i omogućiti proizvođačima vina još kvalitetni iskorak i plasman njihovih proizvoda. Također u sklopu tog lanca vrijednosti poljoprivrednih proizvoda se nalazi i evo projekt koji smo pokušali prije 2 godine napraviti na odmorištu Novska Jug, gdje ćemo imati jedan projekt, dakle odmorište koje će omogućavati plasman svih proizvoda sa područja naše županije, ali i cijele Hrvatske. Taj projekt smo nazvali Ponos Hrvatske. Dakle, ovo nije nešto novo, naša izmišljotina, dakle tih takvih centara imamo na području Austrije i Njemačke i evo želimo na tom dijelu naše županije, dakle na autoputu gdje je godišnja frekvencija preko 12 milijuna putnika, 12 milijuna vozila, omogućiti jedno kvalitetno zaustavljanje sa smještajnim kapacitetima, spavanjem i svemu ostalom. Dakle, ovo su neki projekti kojima mi želimo našu županiju unaprijediti, a svakako evo i velika sredstva su predviđena za poticaje u gospodarstvu i u turizmu. U turizmu također želimo napraviti jedan iskorak, postati županija kontinentalnog turizma, ali ne na način da to bude masovni turizam, nego evo želimo sa nekim sadržajima iskoračiti
i omogućiti dolazak onih gostiju koji imaju veću platežnu moć, a prvenstveno evo, ono što prvo radimo, to je lovni turizam. Županija koja je jedna od najbogatija sa lovištima visoke divljači, divlje svinje, srna i jelena, evo, ima mogućnost da privuče goste, lovce iz susjednih zemalja, Slovenije, Italije i Austrije. I evo, jedan od prvih projekata koji ćemo napraviti za te lovce je odmorište, odnosno smještajni kapaciteti na Nikolinom brdu pored lječilišta u Topuskom. Dakle, to će biti smještaj za otprilike 20 lovaca elitne kategorije, dakle 5 zvjezdica. I evo, želimo na takav način i u drugim dijelovima ići sa možda manjim brojem gostija, ali sa jednom kvalitetnijom ponudom. Sa zamjenicom župana Krapinsko-zagorske županije Jasnom Petek razgovarali smo o radu udruga na području županije i njihovom utjecaju na život građana. Krapinsko-zagorska županija je jedna od županija koja je postala među prvima prijatelj djece. Da, evo, jako smo ponosni. Krapinsko-zagorska županija uz Primorsko-goransku županiju je u 2018. godini županija prijatelj djece. Jedna od prvih, to samo znači da smo zapravo mnogo, mnogo godina puno radili za djecu, što je prepoznato, što je viđeno, a s druge strane to je velika odgovornost na svima nama da zapravo nastojimo još bolje i još više raditi kako bi djeca od naše županije živjela što kvalitetnije i sretnije. Znamo da u Krapinsko-zagorskoj županiji djeluje nekoliko udruga koje se brinu o djeci s posebnim potrebama. Pa da, ima nekoliko udruga koje brinu o djeci i osobama s teškoćama u razvoju, odnosno osobama s invaliditetom. Radi se o udruzi Sveta Ana iz Lobora, tu je svakako i društvo za osobe s intelektualnim teškoćama iz Krapine, tu su isto tako i društva koja su društvo slijepih, tu su društvo oštećeno, za osobe oštećena sluha, ali zapravo još mnoge druge udruge koje brinu o osobama i o djeci sa različitim vrstama poteškoća. One s jedne strane zapravo nastavljaju tamo gdje prestaju mogućnosti i rad institucija i ustanova i te udruge vrlo, vrlo vrijedno brinu o kvaliteti života djece i mladih s teškoćama u razvoju. Kroz različite natječaje zapošljavaju mnoge stručne kadrove koji kroz različite rehabilitacijske postupke olakšavaju djeci svakodnevni život. Uz te udruge koje brinu o djeci s posebnim potrebama, odnosno s ljudima, o ljudima s posebnim potrebama, postoji cijeli niz udruga koje su zapravo, možemo ih nazvati, civilni život Krapinsko-zagorske županije. U Krapinsko-zagorskoj županiji ima jako mnogo udruga koje djeluju u različitim područjima života. Naravno da sve te udruge svaka na svoj način nastoje život i kvalitetu života populacije o kojoj brinu učiniti što boljim i kvalitetnim. S druge strane, kao što sam rekla, vrlo važan segment njihovog djelovanja i rada je sigurno i zapošljavanje kadrova. Neke udruge su zaista respektabilni poslodavci koji zapošljavaju preko 20 ili 30 osoba, a koje su uglavnom usmjerene na socijalne usluge i na poboljšanje života njihovih korisnika. Neke od tih udruga možemo reći da djeluju s mladima, kao što je recimo udruga Zagor. Pa mreža udruga Zagor je jedna vrlo, vrlo vrijedna asocijacija udruga mladih s područja naše županije koja već dugi niz godina djeluje. Mreža udruga Zagor provodi sjajne projekte, znači upravo iz aktivnosti mreže udruga Zagor, a mi smo ponosni što smo i njihovi partneri bili na brojnim tim projektima, proniknule su i realizirane su mnoge ideje, kao što je ideja centra za mlade koji danas egzistira u Zaboku, kao što je ideja volonterizma kroz projekt Volontirajmo, kao što je ideja centra za volontiranje, a naravno tu je i, to su i brojne aktivnosti koje promiču kvalitetan život mladih ljudi, znači bezalkoholno provođenje radnog vremena, bezalkoholno provođenje slobodnog vremena, zatim isto tako i
potreba svijesti, podizanja svijesti mladih ljudi o tome da se ne vozi u alkoholiziranom stanju. Znači, sve su to brojni projekti koje provodi mreža udruga Zagor, ali ono što isto tako što je vrlo, vrlo važan segment njihova rada kroz sve te aktivnosti, to je stalno poticanje mladih na jedan društveni angažman, na svjesnost o potrebi angažiranja u društvenoj zajednici, na aktivnost mladih u društvenoj zajednici, jer samo tako će zapravo i neke svoje potrebe koje mladi imaju biti realizirane. Još jedna od udruga koje su, možemo reći, vrlo vrijedne u Krapinsko-zagorskoj županiji je Stup klub. Stup klub je tako isto jedna vrlo vrijedna udruga koja pokriva, ajmo reći, Stubički bazen, koji isto tako vrlo vrijedno i marljivo radi, ali na mnogo područja. S jedne strane tu su naravno promicanje mnogih ovih ideja o aktivnostima vezanim za mlade ljude, ali isto tako i za ljude koji se nalaze u nekoj socijalnoj ugroženosti, vrlo su društveno angažirani i na tome im stvarno treba čestitati. Dobra vijest stiže za građane Bjelovara. Prirez će se sa 12 smanjiti na 9%. Kada će to zaživjeti i hoće li smanjenje prireza utjecati na gradski proračun, pojasnio nam je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Krajem prošle godine htjeli smo vidjeti kako će završiti ova postojeća godina. Još uvijek naši suradnici u odjelu za financije zbrajaju, oduzimaju, ali već sad možemo ono što smo i tvrdili reći da će grad završiti godinu u jednom blagom plusu. Ono što je bitno da smo, i što se tiče likvidnosti, znate da smo imali problema vezano uz likvidnost krajem godine, da smo i taj problem premostili bolje nego što smo očekivali. Dakle, sjetite se da se nam je gradsko vijeće odobrilo podizanje kratkoročnog kredita od 5 milijuna kuna, 1,1% kamata, kako bismo nadomjestili ona sredstva koja nam nisu stigla od države. Međutim, jedan dio velikih tih sredstava ipak stigao, tako da smo mi za sad iskoristili nekakvih 3 milijuna kuna kredita, ali i to će biti tijekom ovog tjedna ili početkom sljedećeg veliki dio toga već isplaćen, tako da doista možemo biti zadovoljni što se tiče kako na koji način je grad Bjelovar završio godinu, usprkos svim europskim projektima, svim onim projektima s kojima su naši građani bili zadovoljni. Evo, rekao bih, dosta dobro je cijela 2018. završila i s velikim optimizmom očekujemo sve ono što dolazi u 2019. Kada smo vidjeli kako na koji način se punio proračun, a potaknuti optimizmom iz državne razine i sa svim ovim što se događa na općenito na razini Hrvatske države, odlučili smo, iako smo, evo, imamo dosta tih europskih projekata, znajte da nam polako poneste ta naša jedna kuna, međutim, treba napraviti i hrabre poteze, treba napraviti i nešto što je neočekivano kako bismo doista svi dali svoj obol ovom definitivnom jačanju gospodarstva na području Hrvatske. Sad već prvi preliminarni podaci kažu i da je gospodarstvo grada Bjelovara se oporavlja brže nego što se očekivalo, brže nego što su možda neki drugi gradovi. Razlog tome vidimo upravo u činjenici da je, recimo, što se tiče financija, dio vezan uz pomoć države kroz porez na dohodak koji nam je država prepustila, podbacio jednim dijelom. Mi ćemo sad vidjeti zašto, za nekih 2 milijuna kuna, zašto je tome tako. Međutim, nije da smo, ono, bili smo oprezni tu, tako da, ajmo reći da smo taj dio ovoga na neki način balansirali, međutim, s druge strane nam je strašno povećao se prihod od drugih gospodarskih aktivnosti, punjenja proračuna, dakle, što kroz porez na dohodak, što kroz neke druge poreze gdje se vidi da je definitivno gospodarska aktivnost na području grada Bjelovara jača nego zadnjih nekoliko godina. I kažem, na kraju krajeva treba donositi hrabre poteze, iako nam je proračun, rekao bih, nategnut, mi smo odlučili, evo, koalicijski partner, ja ih ovim putem sve pozdravljam, dakle, moji suradnici u gradskoj upravi, odlučili smo da idemo jedan korak dalje i znajte i sami da sam često sam bio putem društvenih mreža pozivan da idemo u skidanje prireza. Kao što znajete, naš koalicijski sporazum nije uključivao skidanje prireza. Međutim, mi smo isto tako prije gotovo 6 mjeseci rekli da smo praktički 80% našeg koalicijskog sporazuma ispunili,
i da bi trebalo isto tako razmišljati o tome da napravimo novi koalicijski sporazum proširen sa novim projektima koje će naša koalicijska vlast do kraja mandata odraditi, jer doista mi više nemamo ono sve što smo obećali praktički dobrim dijelom ispunjeno. Upravo iz tog razloga evo i ova odluka koju smo postigli, dakle da idemo postepenim skidanjem prireza, da vidimo kako će se puniti proračun tijekom 2019. godine, da idemo u skidanje prireza za 25%, odnosno za skidanje 3% poena. Zašto ne više? Rekao sam da smo rastegnuti što se tiče europskih sredstava. Treba to sve dobro izbalansirati. Meni mnogi su savjetovali da to i ne radimo iz razloga što će biti teško održati ovakav proračun. Međutim, i oporba, ja vjerujem da će podržati ovakav jedan, rekao bih, prijedlog. Ja osobno smatram da trebamo biti hrabri, trebamo biti odvažni, ali naravno da ćemo tijekom 2019. godine dalje rasterećivati gradsku upravu, dalje smanjivati troškove gradske uprave, smanjivati troškove plaća, smanjivati broj zaposlenika i do te mjere da mi možemo u biti ovaj efekat smanjenja prireza nadoknaditi kroz gradski proračun. Naravno da će smanjenje prireza dugoročno značiti možda i još dodatnu gospodarsku aktivnost na području grada i još bolje punjenje proračuna i to je ono čemu se mi svi iskreno nadamo. Niko ne kaže da se u 2019. prirez neće smanjiti još radikalnije, ali ja vas samo podsjećam da od 2001. godine se prirez u gradu Bjelovaru nije niti smanjivao, niti dizao, nije se niti mogao dizati jer je maksimalan koji zakon dopušta, dakle 12%. Dakle, od 2001. godine nitko nije imao dovoljno hrabrosti da prirez smanji, mi smo odlučili da je sad trenutak. Kažem, naglašam tu hrabrost jer građani naravno očekuju i standard. A smanjenjem prireza sigurno će na neki način mi morati biti odgovorni da taj standard ne padne. Tako da vam je to jedno, rekao bih, loptanje i balansiranje na način da građani budu zadovoljni, da gospodarstvo bude zadovoljno, a da gradska uprava može održati ovako stanje kakvo je. Ova je gradska uprava, dakle, tijekom 2018. godine završila godinu u plusu. Neće to biti plus neki veliki. Nije na kraju krajeva niti bitan plus, jer bi bilo tužno da smo završili milijun ili dva u plusu, a imamo prirez od 12%. Dakle, plus će biti neki blagi 100, 200, 300 tisuća kuna, još uvijek se postavljaju svi računi da vidimo kako će to na kraju ispasti, ali već sad vidimo da će to biti definitivno plus. I zato smo se upravo odlučili na ovakav potez kako bismo dodatno omogućili gospodarstvu grada Bjelovara da još jačim zamahom krene naprijed. Građani će to osjetiti sigurno jednim dijelom na plaćama, ali ne želim biti demagog, to će biti nešto vrlo sitno. Dakle, ukupni prirez u 2018. godini je iznosio preko 10 milijuna kuna, mislim da 10,5 milijuna kuna otprilike, što bi značilo da će ovo koštati gradsku blagajnu nekih 2,5 milijuna kuna ako se doista provede u 2019. godini. Mi upravo pokrećemo proceduru, procedura će trajati, dakle sljedeće gradsko vijeće će biti na u prvom mjesecu, dakle krajem prvog mjeseca, moramo donijeti neke bitne odluke vezane uz turističku zajednicu, ali na sljedećem gradskom vijeću će definitivno biti odluka o smanjenju prireza za 3% poena, odnosno za 25%. Ne kažem da će prirez već u ovoj godini biti skroz smanjen, vidjet ćemo to kako će se proračun puniti, tu dopustite nam da budemo doista oprezni, da zajednički procijenimo kada je to najbolje, ali po ovome sada, dakle, do kraja mandata bi, ako bi sve bilo u redu, ako bi sve bilo ok, bi prirez doista mogao biti u potpunosti skinut. O skrbi grada Gline za socijalno ugrožene sugrađane, o značajnim sredstvima koja se iz gradskog proračuna izdvajaju za tu namjenu, o ravnomjernoj pomoći svima bez obzira na nacionalnost, razgovarali smo s gradonačelnikom Gline, Stjepanom Kostanjevićem. Gradonačelnik Kostanjević istaknuo je tom prigodom veliku ulogu glinskog društva Crvenog križa. Grad Glina, evo kao što je ravnateljica naglasila,
vodi brigu o starijim i nemoćnima preko evo, gradskog društva Crvenog križa, gdje odvajamo znatna sredstva. Evo, u prošloj godini smo odvojili preko 250 tisuća kuna, gdje Crveni križ evo, svakodnevno obilazi i brine o starijima i nemoćnima na našem području. Znademo da je naše područje jedno od najvećih u Sisačko-moslavačkoj županiji, a ne samo u županiji, nego i u cijeloj državi, tako da Gradsko društvo Crvenog križa ima stvarno veliki teren i ja im time i zahvaljujem na brizi o starim i nemoćnima. I isto tako, ne samo da Grad Glina vodi brigu preko Gradskog društva Crvenog križa, tu je evo i županija gdje sve naše korisnike snabljeva sa ogrjevom. Isto tako i kao što je ravnateljica naglasila, mi izdvajamo znatno veća sredstva nego su ona zakonom predviđena, a sve evo u svrhu poboljšanja uvjeta starijih i nemoćnih osoba za koje na neki način nema ko brinuti ili bi trebao brinuti, a ne brini. Evo, jako me smeta što se u posljednje vrijeme u medijima piše da u gradu Glini ima jedan zamjenik gradonačelnika koji brine za Srbe, drugi za Hrvate. U gradu Glini nema ko brine za Srbe i za Hrvate. Mi ovdje brinemo za sve stanovnike našega grada koji žive na našem području, bez obzira na nacionalnost, jeli oni bili Hrvati, Srbi ili ostale nacionalnosti. Također, evo, želim naglasiti da smo evo, za ove blagdane koji su evo, u tijeku i obišli, znači ne samo i starije i nemoćne, nego i darivali one najmlađe bez obzira na nacionalnost, tako da su za Božić svi oni najmlađi dobili poklone bez obzira je li to bili Hrvati, Srbi ili ostali nacionalnosti. Tako da evo u gradu Glini svatko je evo, dobro došao i svi djelatnici grada i Crvenog križa, evo i odličnu suradnju imamo sa županijom i sa svim ostalim udrugama koje djeluju na području grada Gline i koliko god možemo brinemo i o onima starijima i nemoćnima i onima najmlađima.